Dobar dan, Sanja. Puno hvala što ste se odazvali ovom intervju. Za početak, možete li nam se predstaviti i reći nešto o sebi? Ovo pitanje meni zapravo uvijek najteže, zato jer nikad nisam sigurna šta treba prvo predstaviti, ali u ovom slučaju ću reći da prvenstveno ja sam gluhoslijepa osoba, zovem se Sanja Tarse, a predsjednica sam Europske udruge gluhoslijepih osoba, European Deaf Blind Union, a ujedno i predsjednica Hrvatskog savjeza gluhoslijepih osoba. Možete li nam reći što za vas znači uspjeh? Riječ uspjeh zapravo ljudi različito vrednuju uspjeh. Ali ja mislim da je to zapravo postignuće kada netko uspije napraviti harmoniju između osobnog, stručnog i znanstvenog aspekta života. Ja mislim da sam ja uspjela u ova sve tri zato što se bavim jednom te istom temom koju volim i ispunjavam je, tako da na neki način živim jedan život, a pokrivam tri područja. Po vašem mišljenju, čemu ste vi najuspješniji? To je zbilja teško. Mislim zapravo moj doktorski rad. Doktorska disertacija zato od mene je zahtijevala toliko napora, snage i vremena, jer je to nešto što zapravo nije što sam ja osobno željela. Ja sam željela učiniti dobre stvari za gluhoslijepe osobe, ali jedna doktorica u mom životu, koja je zapravo moj duhovni mentor, doktorica Đurđica Karlić, ona je na neki način željela da ja se školujem i usavršavam. I to što sam ja diplomirala, što sam magistrirala i što ću sad doktorirati, to je zapravo njezin utjecaj u svemu tome. I ovaj moj doktorski rad je posvećen gluhoslijepim osobama, ali prvenstveno i njoj, zato što je promijenila moj život. Da li nam možete reći kako ste došli na ideju za otvaranjem prve udruge gluhoslijepih osoba, to je današnjeg Hrvatskog saveza gluhoslijepih osoba? Što vas je motiviralo? Zapravo ja u početku nisam nikada razmišljala da ću ikada biti gluhoslijepa osoba. Ja sam se rodila kao gluho dijete u obitelji gluhih osoba i odrasla sam sa gluhim prijateljima. Živjela sam taj život u zajednici gluhi do trenutka kada su mi rekli da se nudi stipendija za školovanje u Švedskoj. Dvogodišnja stipendija, sam otišla u Švedsku, a u Švedsku su prepoznali probleme s vidom i rekli su da sam ja gluhoslijepa osoba. To je prvenstveno bio šok za mene, ali onda poslije kad sam to prihvatila, sve je krenulo drugačijim putem. Problemi su počeli nakon školovanja u Švedskoj, kad sam se vratila u Hrvatskoj. Ja sam zapravo htjela osnovati sekciju gluhoslijepih unutar Hrvatskog saveza gluhih i nagluhih. Međutim, tu su bili različita mišljenja i stavovi oko toga. I onda sam ja zapravo bila prisiljena osnovati udrugu koja je danas prerasla u savez. I ta udruga je započela skromno, dok sad 20 godina poslije vidimo vidljive rezultate, ali to je nešto što je moj životni put bio u tom svemu. Da li ste imali kakve prepreke na putu ostvarivanja svog uspjeha, na putu ostvarivanja dakle, udruge za današnjeg saveza za gluhoslijepe osobe? Ne znam ni jedan put bez prepreka, ali ako mogu reći, ovaj moj put je zbilja bio jako trnoviti sa puno prepreka. Jer kad sam počela voditi organizaciju gluhoslijepih osoba, tada je jedinu, to je bilo jako puno ovih situacija kada ljudi nisu razumjeli šta je gluhoslijepoća, kad su se protivili ideji da se pomaže gluhoslijepima. Predrasude, puno stvari, a gluhoslijepi nisu ni znali da su gluhoslijepi tada.
Imala sam zapravo problema u svim razinama i od drugih organizacija koje mi nisu davali podršku, a isto i od vlasti lokalnih i ovih državnih u ministarstvu. Nitko nije razumio zašto se ja bavim gluhoslijepošom kad imamo i gluhe, a kad imamo i slijepe. Ali ja sam sretna što mi je uspjelo ovoga razbiti te predrasude i danas gluhoslijepe osobe su vidljive i priznate kao posebna populacija osoba s invaliditetom i već postoji u nekim zakonima, a još uvijek se radi na poboljšanju njihovih prava i osiguranju kvalitete usluga za gluhoslijepe osobe. Da. Dakle, očigledno je da ste imali jako puno prepreka, ali da li nam možete reći na koji način ste ih vi sve savladali, to jest prevladali? Ja sam zapravo u duhu osoba koja razmišlja pozitivno. Ima dana kad mi je teško, ima dana kada želim odustati od svega, ali u meni je duh optimizma Helen Keller. Ona me inspirira sa puno svojih riječi koje mi pomažu u ovakvim teškim uvjetima. I sad nešto mogu reći kako sam prevladala. Mogu reći da sam imala podršku obitelji, imala sam podršku prijatelja, a on mi znači mnogo. I svi oni zajedno i danas još uvijek sa mnom. I na neki način uključeni su u brojne aktivnosti, što olakšava cijelo razumijevanje situacije, ali tu su isto tako bili i faktori pomoći iz inozemstva, kada su stranci, profesori, predavači dolazili ovdje i pomagali mi u situacijama kada ja nisam mogla to sama riješiti. Podrška je nešto ključno što treba svakom čovjeku ako želi ostvariti svoje snove. Upravo ste mi odgovorili na sljedeće pitanje, da li imate podršku od nekoga na putu svog uspjeha, što mi je evo drago čuti da ste imali, ali što vam ta podrška konkretno znači kao gluhoslijepoj osobi? Meni kao gluhoslijepoj osobi to je zapravo nešto nužno. Ja bez podrške ne bi mogla funkcionirati samostalno, ne bi mogla odlaziti na sastanke, ne bi mogla sudjelovati u svim ovim segmentima života. Znači, ne bi mogla se uključiti u neke aktivnosti na lokalnoj razini, niti bi mogla se baviti sportom. Puno stvari ja više ne mogu sama učiniti. Čak trebam pomoć kad idem u trgovinu, pomoć da me neko odvede s jednog mjesta na drugo mjesto. A to je zapravo meni nešto što je to. Podrška je meni, znači to su moje oči, moje uši. I bez njih niko ne može, a onda znate kako je onda meni. Recite nam što bi po vašem mišljenju trebalo promijeniti u društvu oko nas, kako biste vi lakše postigli uspjeh? Pa sad nisam sigurna da li to baš bilo lakše, ali je činjenica da svako od nas bi trebao se suočiti sa problemom, trebao bi zapravo svaki problem promatrati kao izazov. Ja svoj životni put u postizanju bolje kvalitete života osoba s gluhoslijepoćom smatram da je to izazov, izazov koji nikada ne prestaje. To je nešto što svaki puta mene tjera na jedno kreativno promišljanje. A danas kad gledam puno ljudi koji imaju neku prepreku, malu prepreku, najčešće njihova reakcija je da odustanu. Ja mislim da mi ne možemo mijenjati društvo, ali mi možemo mijenjati sebe. A mijenjajući sebe mi utječemo na sve oko nas. Znači, ja bi prvenstveno poručila ljudima, bez obzira da li su osobe s invaliditetom ili da li su to osobe koje vide i čuju, poručila bi im da promatraju život drugačije, da smatraju da je sve moguće. Kao što je Helen Keller rekla, da bi učinili nešto moguće, morate učiniti nemoguće. Da li smatrate da je gluha, odnosno gluhoslijepa zajednica zatvorena i kako postići da se otvore prema društvu?
Pa ja ne znam, Telje je baš zatvorena, ali ja živim u toj zajednici godinama. Ja sam rođena u takvoj zajednici. Meni ne izgleda zatvoreno, ja samo mislim da gluhe i gluhoslijepe osobe nemaju jednaku šansu školovanju, pristupu informacijama. Zato se možda čini da su zatvorene, zato što je uvijek lakše zbog jezičnih ovih razloga da ja razgovaram sa gluhom i gluhoslijepom osobom nego s osobom koja čuje, a ne zna znakovni jezik. Ja mislim da bi samo ljudima trebalo malo osvijestiti različitosti između svakoga od nas. A ljudi se boje nešto, kad je nešto drugačije, kad je nešto nije ono na šta je osoba navikla, a znakovni jezik je jedan od tih prepreka da bi komunikacija tekla, a mi gluhi i gluhoslijepi smo zapravo jako otvorene, jako sretne da možemo komunicirati. Govorili smo o otvaranju prema društvu, podizanju razine svijesti. Po vašem mišljenju, kako postići, kako podići razinu svijesti javnosti i izjednačiti društvo? Ja sam samo mislila da je došlo vrijeme da se mi gluhe i gluhoslijepe osobe zajednički ovoga udružimo i zajednički zastupamo sva vlastita prava. Da je došlo vrijeme da poštujemo onu poznati slogan ništa o nama bez nas. Smatram da nije primjereno kada neka osoba koja čuje i vidi govori o nama gluhima ili o nama gluhoslijepim osobama. Isto tako smeta me kada zbog komunikacijskih puteva se prvo zove osoba koja čuje, a nikada se nas prvenstveno direktno ne kontaktira. A imamo jako puno sposobnih, pametnih i mladih, i educiranih, i gluhih, i gluhoslijepih osoba. Ja mislim da je vrijeme došlo da i one kažu svoje što oni misle, kako bi to trebalo izgledati, da se njih pita za savjet. To je nešto što ovoga državne i lokalne vlasti moraju voditi računa o tome. To, kako vi praktično vidite integraciju u društvo? Prosti, ponovim. Problem je u tome što danas svi govorimo o integraciji, o uključivanju osoba s invaliditetom u društvo, ali zaboravljamo da, na primjer, danas gluhe i gluhoslijepe osobe sjede u razredu bez podrške. A one jesu integrirane, ali mi to zovemo pasivna integracija. A ono što ja želim je aktivno, punopravno uključivanje. Znači, da se gluhe osobe pita za savjet kako treba donositi zakone ili kako treba stvoriti neke pravilnike. Ali ne da se pitaju samo osobe koje čuju i vide nekakve stručnjake. Jer i mi gluhoslijepi i gluhi imamo svoje vlastite stručnjake u našim redovima koji bi mogli reći što je najbolje za nas. Da li smatrate da bi isto tako bilo rješenje možda sudjelovanje na zajedničkim projektima? Ja ne vidim nikakav problem. Što nas je više zajedno uključeno, bilo da se radi o nekom programu, projektu, ja smatram da to zapravo osnažuje nas, sve koji imamo teškoće u komunikaciji. Na taj način smo jači i vidljivi i ja vjerujem u svaki oblik partnerstva i suradnje. A kako vidite da bi mogli, da bi mogla gluha ili gluhoslijepa i čujuća zajednica zajedno surađivati? Nikakav problem. U Švedskoj, primjeri skandinavskih zemalja upravo pokazuju da se najbolji rezultati rade zajedničkim radom. Ja nemam ništa protiv stručnjaka koji čuju i vide, ali isto tako ja želim da se stručnjaci koji ne čuju ili stručnjaci koji su gluhoslijepi zajednički rade. Nama nije problem surađivati s njima. Uvijek je problem što ljudi koji čuju i vide nemaju vremena da nas kontaktiraju, da pitaju,
Ali u Švedskoj su dokazali da je to moguće. Samo treba stručnjacima objasniti na koji način i kako mogu zajedno s nama raditi. Na taj način se stvaraju bolji rezultati, bolje strategije koje mogu zapravo pomoći nama, svima. A sad je vrijeme da mijenjamo te nekakve zastarjele načine rada u odnosu na osobe s invaliditetom. A kako vi smatrate da bismo to mogli postići? Kako mislim? Ja to zapravo primjenujem u svojoj organizaciji. Prvenstveno, mi smo stvorili najprije kadar gluhoslijepih i gluhih osoba koji su radili na programima edukacije. Znači, recimo, na slučaju znakovnog jezika, mi smo formirali različite gluhe osobe koje su se na neki način školovali u različitim ovim. Jedna gluha osoba školovana u Americi, druga u Švedskoj, treća išla na učiteljski fakultet i svi zajedno smo stvorili taj priručnik znak po znak, koji je još uvijek jedini priručnik takvog tipa u Hrvatskoj. I sad u tom priručniku mi gluhi i gluhoslijepi smo bili svjesni da nama hrvatski nije materni jezik, znakovni da, ali hrvatski ne. Onda smo pozvali stručnjake koji su imali ovoga baš znanja o hrvatskom jeziku, lingvistici i oni su isto učili znakovni jezik i na taj način su se doprinijeli kvaliteti naših udžbenika. A to je dokaz da možemo raditi skupa. A druga stvar, kako smo mi naše gluhe ove instruktore postavili na tečaj znakovnog jezika, to pokazuje da znakovni jezik treba učiti osoba koja je izvorni govornik i sama gluha, kao što to vani rade. Dok kod nas u drugim organizacijama koje daju tečaj znakovnog jezika vode osobe koje čuju, koje su stručnjaci na fakultetima, a na tom fakultetu kažu da mi gluhi ne bi trebali držati taj kolegij zato što smo nesposobni. To je doslovce bila riječ jedne profesorice. A to me boli, ali ja vjerujem da naša organizacija pokazuje primjere pozitivne prakse zajedničke suradnje. Danas na smotru, odnosno na konferenciji smo vidjeli puno osoba koje čuju i vide, stručnjaci raznih profila, liječnik, pa profesorica na studijskom centru socijalnog rada, pa profesor na filozofskom fakultetu i tako dalje. Svi su oni surađivali s nama i stvarali dobre projekte zajedno s nama gluhoslijepima. I to je već veliki pokazatelj da se sve može. Da li ste ikad uspjeli promijeniti mišljenje dakle profesorice jedne koja je rekla da su gluhi nesposobni, da oni ne mogu održati tečaj znakovnog jezika? Mislim da ću to vidjeti tek na obrani svog doktorskog. Zato što sam sigurna da će ta osoba biti prisutna na tome. Tada ću vidjeti. Ali ja znam da je mišljenje mnogih profesora na mom fakultetu promijenjeno. I na pozitivno. I ja sam sretna zbog toga, ali još uvijek postoje neki ostaci nekakvih predrasuda u nekim. Ali ne možemo sve. Treba vremena za to. Da li, mislim, očigledno je da ste vi uspjeli stvoriti most koji povezuje, dakle, zajednicu čujućih i zajednicu gluhoslijepih osoba i da ste uspjeli slomiti neke predrasude. Da li imate još puno na svom putu posla? Imamo puno posla, sad pokušavam ovoga uvesti ispravnu riječ za jednu struku koja će se uskoro trebati priznati u Hrvatskoj. Ovim novim zakonom o priznavanju znakovnog jezika i ostalih sustava komunikacije zapravo se radi o prevoditeljima. Još uvijek postoji veliki jedan dio ljudi koji koriste izraz tumač. Što je zapravo pogrešno.
Zato jer sva zajednica prevoditelja bilo kojih jezika, govorenih jezika, francuski, engleski, smatra sebe prevoditeljem. I mi smo dobili podršku od svih tih organizacija, stručnih prevoditelja, konferencijskih prevoditelja i tako dalje. I oni se svi slažu, isto kao i Evropska organizacija prevoditelja znakovnog jezika, da bi mi trebali koristiti izraz prevoditelj. Međutim, ako mogu reći, jedan veliki pomak se već dogodio. Na primjer, ministrica, potpredsjednica vlade, gospođa Opačić, ona je pregovorila tumač, a danas na našoj konferenciji je rekla prevoditelj. Znači, ljudi mogu mijenjati svoje stavove. To je svakako pozitivno. U jednom ranijem odgovoru spomenuli ste problem što se društvo uvijek prvo obraća prevoditelju umjesto direktno gluhoj osobi. Što vam znači moderna tehnologija u svakodnevnom životu? Tehnologija jako, jako puno pomaže, osigurava komunikaciju. Moji gluhoslijepi jako koriste tu tehnologiju na način da oni putem kompjutera, web kamere kontaktiraju naš centar za prevođenje i mole da se naruči pizza. I oni sretni dobiju pizzu doma, a prije nisu mogli naručiti ništa. I ove male stvari čine ljude sretnima. Ali, s druge strane, ova tehnologija omogućava bolju komunikaciju međusobnu, umrežavanje ovih raznih organizacija koje su udaljene, bolje kontakte i više ljudi ovoga na neki način su uključeni i educirani. Ali ima jedna mala stvar koju nas sve tehnologija muči, a to je veliki protok informacija koji svaki dan dobivamo puno mailova. Ponekad treba dobra organizacija da se nosimo u korak s tehnologijom. Ali tehnologija ima puno pozitivnih stvari. Olakšava čitanje, olakšava komunikaciju, olakšava kretanje, zbližava ljude. Evo, naš intervju se približava kraju. Zadnja dva pitanja. Kad bi mogli promijeniti jednu stvar oko sebe, što bi to bilo? Šta bih promijenila? Pokušala bih imati više vremena za svoje prijatelje. To je jedino što zadnjih 20 godina nemam dovoljno vremena. Uvijek vrijeme posvećujem svim gluhoslijepim osobama, radu u druzi, radu na europskoj razini, na hrvatskoj razini, na ovim drugim, kako se ono kaže, na političkom i javnom promicanju gluhoslijepe osobe i njihovih prava, a za to ispaštaju moji prijatelji i obitelji. Ja bi jedino to voljela promijeniti da imam više vremena. Da li imate neku poruku za osobe koje nastoje postići svoj uspjeh, a na sličnom su putu kao vi? Ja bih samo voljela reći da svako od nas bi trebao slijediti svoje snove. Ma koliko mu se činilo da su mu snovi nedostupni, nemogući, ali ako se vjeruje ustrajnošću i upornošću, snovi mogu se ostvariti. A ja mislim da sam skoro sve svoje snove ostvarila. A tako savjetujem i drugima, nikad ne odustajte od svojih snova. Puno vam hvala, Sanja, na ovom intervju i na vremenu koje ste nam ustupili. Hvala tebi.